Vrijeme u kojem živimo pred nas postavlja ogromne standarde iz razloga što je bolje i više postao zahtjev daljnjeg razvoja. Ti zahtjevi su tim veći s obzirom na ekonomsku krizu koja je zahvatila praktično cijeli svijet, a naravno nije zaobišla ni našu zemlju. No upravo ta kriza nas dvostruko obvezuje da sve svoje potencijale, sve svoje znanje uključimo u razvoj prije svega znanosti, novih tehnologija, ali i racionalno gospodarenje postojećim resursima. Upravo krizu možemo i moramo iskoristiti kao dokaz svoje konkurentnosti na globalnom tržištu. U tom kontekstu, naravno, da očekujem da će i ovaj sajam ponuditi ili predstaviti neka nova rješenja primjenjiva ili u našoj sredini ili primjenjiva naravno i u drugim krajevima Hrvatske. Upravo na takav način ispunjavamo našu obvezu koja nije vezana samo uz, dakle, razvoj novih tehnologija, uz osiguravanje dostupnih radnih mjesta, nego i našu obvezu prema budućim generacijama. I time ovaj peti međunarodni sajam novih tehnologija i proizvoda u Rijeci proglašavam otvorenim i pozivam vas da zajedno prođemo kroz sajamski prostor. Hvala lijepo.